Što se tiče Grčke, pa svi znamo da je jedna uvijek nezgodna ekipa i bez obzira što mislim da smo prošlu utakmicu pokazali da smo možda trenutno bolji od Grka, ali nikad s njima ne možemo biti sigurni, tako da moramo biti vrlo oprezni, ali ja se nadam da ćemo proći kao i posljednji put u Zenici, tako da nadamo se pobjedi. Pa evo, kao što znate, Miličević, Ošajević, Pavlović, oni su odustali odmah prije nego što smo i izvršili prozivku. Problema ima još Krunićev, danas ćemo odlučiti da li će ostati s nama ili će napustiti reprezentaciju. A od igrača koji još nisu došli, znači imamo Pjanića koji igra utakmicu, imamo Edina Višću, Harisa Medunjana i Rijada Bajića koji bi trebali doći danas i u toku sutrašnjeg dana. Sa velikom pažnjom smo obratili sve stvari koje i analize koje smo napravili, pripremili za igrače koje ćemo prezentirati im u Zenici, tako da nema nikakvih nejasnoća, sve idemo kao i dosad, kao i svaku utakmicu, sa maksimalnom ozbiljnošću i respektom prema protivniku, a sa velikom vjerom u sebi. Baš mi je drago da sam tu i nakon povrede isto, i lijepo je vidjeti Bosnu opet, nisam bio godinu i pol dana otprilike. I tako, baš mi je drago. Ja sam spreman potpuno i nema više da gledam nazad. To je prošlost i sad gledam samo naprijed. Očekivanje je da pobjedimo ako Bog da utakmicu. To je normalno. Jer igramo kući, mislim isto da smo bolja ekipa i ako Bog da dobit ćemo.